Zdravo, zdravo, dragi moj. Veliki pozdrav za sve vas. A volio je tako iskreno i bez trunke laži, onako kako može samo on da voli. Neiskvarano, naivno, slijepo. Nije to bila obična ljubav koja umire sa prvom promjenom godišnjih doba. Ili ljubav koja kroz godine blijedi kao stara fotografija. Ne, to je bila jedna od onih ljubavi koje nikada ne gube svoju boju. Svoj smisao ljubavi, koja nema rok trajanja i koja će uvijek biti prisutna. I kada to drugi ne budu primijetili, on će i dalje čuvati u sebi. Jer svaka nepreželjena ljubav vremenom postaje i čovjekova najveća tajna. A ponekad tajna ostane zaključana i ne zato što nije ispričana, nego zato što je niko ne bi mogao razumjeti. Veliki pozdrav!